Koji su najbolji savjeti za prevenciju raka debelog crijeva? Najbolji savjeti za prevenciju raka debelog crijeva uključuju redovite preglede, održavanje dobre komunikacije s liječnikom i usvajanje zdravih životnih navika. Pojedinci trebaju obavijestiti svoje liječnike o postojanju raka debelog crijeva u njihovim obiteljima, kao i o svim neobičnim simptomima koje mogu imati. Usvajanje prehrane bogate vlaknima, vježbanje i gubitak težine također može utjecati na napore za prevenciju raka debelog crijeva. Ostale preventivne mjere mogu uključivati redovitu konzumaciju određenih prehrambenih dodataka, kao i nesteroidne protupalne lijekove NSAID, kao što je aspirin možda je najučinkoviti i oblik prevencije raka debelog crijeva suradnja s liječnikom kako bi se odredio dobar raspored medicinskih pregleda za ovo stanje. To je zato što rak debelog crijeva može biti sporo rastući i prvi znakovi abnormalnosti stanica mogu prethoditi razvoju stvarnog raka od 10 do 15 godina. Do ranog hvatanja abnormalnih stanica medicinski stručnjaci mogu poduzeti korake kako bi spriječili razvoj raka. Pacijenti bi također trebali razgovarati o svojoj obiteljskoj anamnezi sa svojim liječnikom koji, ovisno o postojanju raka debelog crijeva među rođacima, može preporučiti započinjanje redovitih pregleda u ranijoj dobi ili čak genetsko testiranje kako bi se identificirali markeri osjetljivosti na rak. Projekcije uključuju testove okultne krvi u fekalijama, što je jednostavan i neinvazivan postupak koji ljudi mogu obavljati kod kuće ili što liječnici mogu obavljati u svom uredu. Ovaj test identificira prisutnost krvi u stolici što može ukazivati na niz mogućih zdravstvenih problema, uključujući kolorektalni rak. Još jedan uobičajeni probir je kolonoskopija u kojoj liječnik može koristiti malu kameru kako bi pregledao unutarnji dio pacijentovog debelog crijeva kako bi identificirao polipoze i druge indikacije mogućeg raka debelog crijeva. DNK te stolice novije alat za provjeru koji preporučaju neke vlasti za prevenciju raka debelog crijeva. U ovom testu, dna pronađena u stolici pacijenta testirana je na abnormalnosti koje mogu ukazivati na rak. Zdrave životne navike također mogu pomoći u prevenciji kolorektalnog karcinoma. Postoje neke naznake da prehrana bogata vlaknima može smanjiti rizik od razvoja raka debelog crijeva. Održavanje zdrave tjelesne težine, osobito onih koji teže obliku jabuke, također može smanjiti rizik od raka kao i održavanje redovitog programa vježbanja i suzdržavanja od pušenja cigareta. Svakodnevna uporaba aspirina, ibuprofena ili drugih NSAID-a može također imati zaštitni učinak, ali postoje i drugi potencijalni zdravstveni rizici koji dolaze s korištenjem ovih lijekova bez recepta. Osobe zainteresirane za korištenje tih lijekova kao oblik prevencije raka debelog crijeva trebale bi razgovarati sa svojim liječnikom prije nego počnu to činiti.